Dolazimo znači iz Arduta, točnije regija Aljmaš, istočna Hrvatska Slavonija. Kod nas kao regija vinarija Jakovac, privatna vinarija, je 60.000 litara godišnja proizvodnja, 70% bijelih vina imamo i 30% crne proizvodnje vina i grošća. Već preko 100 godina smo na tržištu, bavimo se vinima, isključivo radimo Hrvatsku nešto, radimo i van, Njemačka, malo Austrija, Slovenija i tako, i odlučili smo se isto sad probiti na vaše tržište sa našim vinima. Ovo je prvi put da nastupamo na ovom sajmu u Srbiji i evo, vidjet ćemo, za sad nam je želja raditi da i vi probate isto što mi kao susjedi nudimo. Eto, toliko o nama. Šta bi još mogao reći, imamo najviše graševine koja nam je oko 25.000 litara, u našoj ponudi imamo i Chardonnay koji radimo kao odležalu varijantu, posebnim 500 litrenim tono bačvama, znači kao odležali Chardonnay, to je moćno, ovako posebnije vino koje je isto proglašeno jednim od najboljih Chardonnaya u Hrvatskoj. Imamo svježi rosé kojega radimo onako finih aroma, malina, jagoda, svježa provansanska lagana boja i tako. Što se tiče još... Koje vino ste ponosni? Pa najponosniji smo, tako reći, na taj mistik. Imamo u Hrvatskoj dosta tražena sorta graševina koja se najčešće u Zagrebu kao takvom glavnom gradu najviše troši i pije. Imamo vrhunsku graševinu i s njom osvajamo, radimo sa mnogim restoranima u gradu Zagrebu i to jednim od boljih restorana. Gradimo tu priču, naše vina su korektne cijene, nismo ni preskupi, nudimo za jedan dobar omjer cijene i kvalitete što se tiče vina. Mlada je vinarija, vodimo brat i ja, smo vlasnici vinarije i održavamo uz pomoć dva enologa i troje ljudi koji rade u sklopu vinarije. Mi radimo uglavnom dio prodaje, tržišta, ali i sudjelujemo i u enologiji, odlučivanju koje vino, kad se ide na punjenje i tako, oko cijele pripreme i angažmana. Ali i ovaj jedan od bitnijih faktora prodaja, sajmovi, manifestacije, festivali vina i tako. Što je to što ćemo sada probati i zabeležiti ovaj trenutak? Ovo je jedan fini mladi rosé, čak 2019. svježe profiltriran, prije par dana, isključivo napunjen za sajam, svega nekoliko boca, znači radi se o dvije faze branja. Sorta je Cabernet Sauvignon koja je brana u dvije faze. Jedna ranija da bere tu svježinu u sebi, u prijevodu kiselinu, kako bi mi vinari rekli, a druga je da mu da to lijepo tijelo, okus, slatkoću i to. Evo, znači predivna boja, provansanska lagana bojica, vidi se kroz vino, a opet to je taj talijanski stil što se danas sve više i više traži sa rozeima. Želimo pratiti trend, želimo biti jedna moderna, nova vinarija koja gradi priču i stvara brend. Živjela.